I pozdrav Raja, dobrodošli u moj novi klip. Danas tu, danas ću vam pokazati kako da promijenite vaše ime u Fortniteu, to jest na Epic Gamesu, bez da čekate i koliko vremena. Nekoliko vremena, nije bitno. Ajmo u klip. Ok, znači ljudi, evo nas, to smo na Epic Games sajtu. Znači šta prvo trebamo raditi? Trebamo da se signinujemo u account. Ok, sign in. Ovdje. Ovdje. I sada vidite ovo ovdje, idete account, znači ovdje će mi izaći da nisam verifikovao email, znači da moram verifikovati, ali ne moram ja, mogu ja to ovako. Znači ljudi, da saznate način kako se to radi, ostanite do kraja. Znači idete ovdje, desni klik na ime, idete inspect. Trebalo bi vam ovo izaći. Znači idete na to desni klik, edit as HTML. Znači ovdje, disabled, to što vam piše stavite enabled. Samo ovako, kliknete tu negdje, idete na ovaj X. Ja sada vidite, mogu mijenjati ime. Ali ovo mi dalje stoji tu, vam ne lezi. Znači i dalje mogu mijenjati ime. Sada, izvršeno to, stavite ime koje vi hoćete po vašoj želji. Znači ja ću staviti Rahaga test. Rahaga, ne, nećemo test, stavit ćemo Rahaga YouTube. Evo, znači kliknete ovdje, kopirate ovo ime, CTRL-C ili desni klik i kopij, i ovdje desni klik paste. I ovo čekirate i kliknete ovdje. Ljudi, hvala vam puno na gledanju. Mi ćemo se vidjeti u sljedećem epizodu, tada ostanite cool, ostanite pozitivni. I pozdrav!